Pozdrav ekipa, ja sam Maja, voditeljica DZO odjela, a ti si korak od toga da postaneš dio našeg tima. Za početak da te uvedemo u posao, za naše korisnike pronalazimo najbolju opciju dopunskog ili dodatnog zdravstvenog osiguranja, a sve to u pozitivnoj atmosferi i sa prijateljskim pristupom. Naš cilj je da naši korisnici osjete podršku i sigurnost pri odabiru, znajući da smo tu za sva njihova pitanja i potrebe. Tražimo komunikativne, susretljive i proaktivne osobe koje vole raditi s ljudima. Ako si timski igrač s pozitivnim duhom i želiš pronaći najbolju opciju zdravstvenog osiguranja, onda si upravo ti idealan kandidat za naš tim. Ako želiš raditi u prijateljskoj atmosferi, gdje je svaki dan prilika za učenje i pomoć drugima, pridruži nam se. Dragi kandidatu, pozdrav, ja sam Nikša i ja sam osnivač Kompare.hr. Kompare je vodeći hrvatski komparator, prisutan na tržištu od 2012. godine sa uredima u Rijeci, Osijeku i Zagrebu. Jako smo ponosni na dvije stvari. Preko 150.000 ljudi godišnje kupi nešto od nas i rastemo u broju zaposlenih za 25%. Pomažemo korisnicima pronaći najbolje ponude osiguranja, kredita ili telekom tarifa i to sasvim besplatno. Kompare je zajednica koja stalno raste. Tražimo ljude koji cijene timski duh i žele raditi na pružanju najboljih usluga našim korisnicima. Ako tražiš priliku za profesionalan i osoban razvoj u tvrtci koja te izrazito cijeni i motivira, Kompare je mjesto za tebe. Se mogu nakloniti?